Zamislite, cijeli svijet kao jedan veliki izlog. Svi nešto izlažu, svi se natječu tko ima više, tko je sretniji, tko je uspio bolje. A mi šetamo tim izlogom i često zaboravimo pogledati. Ne ono što nam fali, nego što već imamo. Primijetio sam, društvene mreže stvaraju taj osjećaj kao da stalno nešto propuštamo. Svi drugi žive savršeno, a mi jurimo za još i još. A kad bismo samo na trenutak zastali, udahnuli i osvijestili što već imamo, možda bismo shvatili, stvarna vrijednost nije uvijek u onome što gledamo kod drugih, nego u onome što već postoji u našem životu. Možda je najveća mudrost upravo u tom tihom trenutku kad prestanemo brojati tuđe uspjehe, a počnemo brojati vlastite blagoslove. Isprobajte, možda vas iznenadi koliko toga vrijednog već imate. Hvala što pratite. Za više, posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.